vama. Doviđenja. Puno se je govorio je o tome i danas Milan Bandić kada je dijelio ruže u povodu Međunarodnog dana sestrinstva o obnovi grada Zagreba. To je ključna stvar, donijeti zakon o obnovi kako bi se određeni objekti mogli obnavljati. Posebno je to teško kod onih objekata koji su zaštićeni, odnosno spomenici kulture. Sve stoji, sve se čeka, novi zakon. Čuli smo od ministra Štromara, oni koji su smješteni u studentskom domu, država će aktivirati svoje stanove i staviti ih u funkciju kako bi ljudi imali dostojan smještaj do povratka u svoje domove koji čekaju obnovu. A obnovu će čekati i Zagrebačka katedrala. Odlazimo do Zagrebačkog Gradeca gdje je naš reporter Hrvoje Krešić. Hrvoje, dizajneri imaju jednu jako dobru ideju, žele pretvoriti južni toranj katedrale u što? Da, dizajneri i arhitekti s kojima ćemo uskoro razgovarati podsjećaju na činjenicu da je zapravo posljednji put kada se dogodio ovako razoran potres u Zagrebu, Zagrebačka katedrala obnovljena na način da odražava duh vremena i da na neki način stoji kao spomenik upravo tom trenutku u vremenu, pa predlažu da se nešto slično učini i sada, doduše samo s južnim tornjem katedrale. Razgovaramo s jednim dizajnerom i s jednim arhitektom. Dobar vam dan. Dobar dan. U kratkim crtama, što želite napraviti, odnosno što želite predložiti da se napravi sa južnim tornjem Zagrebačke katedrale? Pa trenutno je u fokusu naravno obnova domova ljudi koji su stradali u potresu, međutim htjeli smo da se pokrene na vrijeme diskusija i oko obnove najznačajnijeg arhitektonskog spomenika u Zagrebu, Zagrebačke katedrale. 1880. nakon potresa nije se radila replika stare fasade katedrale, nego se napravila fasada u duhu vremena, tako da i današnja katedrala, kako je vidimo, je zapravo spomenik događajima iz 1880. Naš prijedlog je da sad napravimo zapravo isto i da se raspiše međunarodni arhitektonski natječaj za završetak južnog tornja katedrale i da taj južni toranj u svoju sakralnu funkciju zapravo bude i spomen obilježje događajima koji su zadesili Zagreb u ožujku ove godine. Imate li možda neku viziju ili barem okvir kako bi to možda moglo izgledati? Pa, nažalost, u Hrvatskoj međunarodni i javni arhitektonski natječaji nisu baš česti, jer možda atraktivnost lokacija ili samog nagradnog fonda nije bila dovoljno jaka. Međutim, ovo je jedna situacija, jedna građevina na kojoj bi se sigurno javilo jako puno relevantnih svjetskih ureda i na kraju dana pobjedio bi možda i hrvatski ured, ali bi pobjedio vrlo, vrlo jaku konkurenciju koja je dobila vrlo, vrlo dobar odjek u međunarodnoj stručnoj javnosti i našu arhitektonsku scenu stavila na globalnu mapu. Tako da bilo koje rješenje koje prođe stručni sud javnosti i naravno svih zainteresiranih strana će biti spomenik i ovom vremenu i suvremenoj arhitekturi i postaviti nas na mapu svijeta. Dakle, da samo pojednostavimo stvari, da objasnimo to našim gledateljima i gledateljicama. Vi ste, odnosno vaš prijedlog je da se sjeverni toranj rekonstruira onakav kakav je bio, a da zapravo južni bude nešto u duhu moderne arhitekture i da ne budu identični. Pa tako je, znači sjeverni toranj zapravo je samo mu je maknut vrh privremeno i on će se vratiti na mjesto gdje je bio, a i zanimljivo je zapravo da imamo, da vidimo kako je originalno toranj izgledao u rekonstrukciji iz 1880. Međutim, južni toranj, kada bi se riješio na nekakav suvremeni način, ta crkva bi zapravo postala zaista jedinstvena, ne bi bila jedna od mnogih neogotičkih crkvi u svijetu. I vidjeli smo na primjerima Louvra ili na primjerima Reichstaga koji također kombiniraju tradicionalno sa suvremenim, da to zaista privlači veliki broj ljudi, da je to danas milijuni ljudi dolaze posjetiti zapravo te građevine i zapravo bi Zagreb dobio jednu novu i kulturnu i turističku i sakralnu vrijednost na kraju. Naravno, tu se nešto pita i Zagrebačku nadbiskupiju, jeste li možda razgovarali s njima, kakvu reakciju očekujete s njihove strane? Pa nismo još razgovarali sa njima, nadamo se da će ova diskusija biti puno šira od nas. Mi smo ovdje zapravo dali prijedlog da se razvije uopće ta tema koja do sada nije bila načeta, tako da postoji jako puno aktera koji bi se trebali ovdje uključiti, i nadbiskupija, i država, i grad, i stručne arhitektonske udruge i tako dalje, tako da mislim da idući korak iz ovoga svega je bilo da imamo jednu lijepu diskusiju, da otvorimo sva pitanja
i da možda damo odgovor koji nije nužno vratiti staro na svoje mjesto. Sad kad smo već na ovoj temi, naravno nije ovo jedina posljedica, loša posljedica zagrebačkog potresa. Što generalno mislite o načinu na koji se rješavaju posljedice potresa u gradu Zagrebu? Je li to možda moglo bolje? Možda bolje da to pitamo vas kao arhitekta, je li situacija dovoljno dobra ili je naprosto izostalo ono što se očekivalo kao reakcija? A šta se očekivalo kao reakcija? Dakle, da je Zagreb imao jasno spreman plan reakcije na ovakvu situaciju koja nije bila nepredvidiva. Na Arhitektonskom fakultetu u Zagrebu i Građevinskom fakultetu se projektiraju nove zgrade u Zagrebu upravo za potrese koji se očekuju, tako da je za očekivati bilo možda u našem životu, možda u nekim drugim tuđim životima da će se tako nešto desiti, ali desilo se i trebalo se desiti, očekivalo se. Tako da reakcija, nažalost, je bila spora i još uvijek traje. Po mom dubokom mišljenju trajat će još jako dugo, zato što ovdje pričamo prvenstveno o privatnim zgradama, a privatne zgrade nažalost može obnavljati samo vlasnik, a to je i problem suvlasništva, a i načina gradnje. Cigla je cigla, cigla neminovno reagira na potrese puno slabije nego što reagira beton i popravljanje zgrada na način da one budu otporne na takav potres je jako teško. Ono što možemo je održavati ih i brinuti se o tome da oštećenja budu sanirana i da budu spremne za neke buduće situacije koje se mogu desiti na način da ne dođe do većih urušavanja. Ja mislim da svi mi koji nismo direktno pogođeni bili tim posljedicama, jer živimo u novim zgradama, bi zapravo trebali na neki način participirati kroz državu, kroz poreze, da pomognemo onima koji su bili oštećeni u tom potresu. Mislim da je to prilika da kao društvo pokažemo solidarnost, pokazali smo ga masu puta prije i zaista ne vidim razlog zašto bi sad obnova tih, da, to su privatne zgrade, ipak pala samo na pleća vlasnika tih zgrada. I mislim da je stvarno prilika da opet pokažemo solidarnost sa nekim koji je nastradao u prirodnoj nepogodi. Dobro, vidjet ćemo kako će se rješavati zagrebački potres i njegove posljedice, a nadamo se da će ova vaša inicijativa pasti na plodno tlo. Hvala. Bili su ovo, dakle, pokretači inicijative, možemo to tako reći, za obnovu Zagrebačke katedrale na način da ona postane prepoznatljiv, pa i turistički atraktivan arhitektonski detalj, arhitektonski spomenik u svijetu. Vidjet ćemo hoće li doći do ikakvih